Hvala vam što ste se odazvali našem pozivu i pridružili nam se u obilježavanju 5 godina projekta Rimskim tragovima po Splitu i Zagrebu. Ili, kako su projekt nazvali učenici, 18. i 5. dva antička svijeta. Ja sam Marta i sama sam sudjelovala u projektu prije 2 godine. Mogu vam reći da sam se dobro zabavila, a ponešto i naučila. Zahvaljujući razmjeni učenika u okviru projekta, sprijateljila sam se s mnogim svojim vršnjacima iz Zagreba, a posebno s Idom, čija sam gošća bila u Zagrebu, a ona moja u Splitu. Nismo se zbližili samo sa zagrebačkim gimnazijalcima, već i sa svojim profesoricama. To su Ida Dvoršak, Sanja Deletis i Katarina Domljanović. Dobro večer, lijepi pozdrav svima još jednom. Evo, jako nam je drago da ste se okupili u ovako velikom broju. Lijepo je vidjeti kad nešto radite, da imate one koji to znaju cijeniti i koji to podržavaju. Ja ću reći nekoliko riječi o onom aspektu našeg projekta, onom cilju koji kad smo profesorica Deletis i ja prije 6 godina, ima sad već tome, na jednom seminaru sjele na kavu i sve ovo smislile, onome što nam je bilo osobito važno, a to je taj susret naših učenika iz Zagreba i iz Splita. Dakle, htjeli smo povezati ta dva grada ne samo povezujući zajedničke povijesne korijene koje imaju, već i povezujući djecu, povezujući Zagrepčane s njihovim vršnjacima u Splitu i obrnuto. I upravo zato se ovaj projekt provodio tako da su oni jedni druge ugošćavali, dakle, najprije u Zagrebu, a zatim u Splitu. To je vrlo važan aspekt ovog našeg projekta. Kroz tih 5 godina su se zaista sklopila, ali moram reći sa zadovoljstvom i održala neka lijepa prijateljstva. Oni se i dalje čuju, posjećuju i nekako uz sve ove obrazovne ciljeve i aspekte projekta o kojima će nešto više govoriti profesorica Deletis, moram reći da nam je svima trima, ja mislim, ovaj dio, ovaj cilj koji je ostvaren, a to je povezivanje dva grada i povezivanje naših gimnazijalaca možda i najdraži. Moram još samo naglasiti, dakle, kako sam u Splitu, evo, gotovo sad se osjećam već kao kod kuće, često sam u zadnjih 5 godina ovdje, uvijek smo bili jako lijepo primljeni, jako lijepo ugošćeni, pa eto, hvala Splitu na gostoprimstvu svake godine. Ja vas isto moram zahvaliti što ste došli u ovako velikom broju i isto mogu reći kao i profesorica Dvoršak da kad se nešto radi, kad je odaziv ovakav, onda je srce puno i onda je lakše nekako. Jer vidite da nije sve bačeno, da nije sve uzalud, da nije sve bačeno u vjetar. Sad trud i bolje. Ja bih vam nešto rekla čisto ukratko kako je projekt zamišljen. Zamišljen je kao terenska nastava, jer smatram da izlaženjem iz učionice uči se na jedan drugačiji, puno interesantniji način. A pogotovo ako tu još pridružimo druženje s vršnjacima. Naši učenici su kroz ovaj projekt posjetili lokalitete Andautonija, Siscija, Salona, naravno naša Salona, i 2 arheološka muzeja, Arheološki muzej u Zagrebu i u Splitu. I naravno, mi uzimamo to kao dio grada, posjetili su i Dioklecijanovu palaču, naravno, prošetali su kroz Dioklecijanovu palaču. Kako bi to sve ostalo u pamćenju puno bolje, svaku godinu smo nedjeljom imali i radionice gdje se naučeno pretakalo u praksu. Kroz te radionice smatram da svaki učenik može
usavršiti svoje vještine, jer se u radionicama nađe svašta, odnosno ponešto za svakoga. Neko će izabrati glumu, neko crtanje, neko prevođenje, neko će izabrati neko prevođenje, kao što sam rekla, neko slikanje, neko izradu kviza. Uglavnom, kao što možete primijetiti, zastupljeno je puno vještina. Druga stvar, ovo je, sad se od zadnjih dana puno priča o tome, o kurikularnoj reformi i o interdisciplinarnosti. Upravo, smatram da ovaj projekt upravo to također posjeduje, a jedan od razloga zbog kojeg se naša kolegica Katarina Domljanović, koja je profesor povijesti i umjetnosti, uključila u ovaj projekt je upravo taj, da bi pomogla nama svojim znanjem i da bi povezala ova tri predmeta. Eto, pa sad dajem riječ našoj Katarini. Interdisciplinarnost, kurikularna reforma. To su tako bombastične riječi. Tako djeluju zastrašujuće, a one su tako jednostavne i tako životne. Ova interdisciplinarnost govori o povijesti, o latinskom, o umjetnosti i kojem još predmetu koje bismo mi mogli pričati. U povijesti svih vaših udžbenika koje vi imate, imamo svakodnevni život, imamo kulturu, koju vi na običnom listu papira vidite i ne doživljavate. Kada dođete u jedan ovakav projekt, onda možete doći na licu mjesta, vidjeti da su putevima Salone, Andautonije, Siscije šetali ljudi, uživali život kao što ga vi danas uživate. Ostatke koje mi sada imaju ulogu da nam daju snage budućim pokoljenjima. Vi ste ti koji trebate znati, cijeniti isključivo ono što nam je ostavila prošlost. Povezati prošlost i sadašnjost. Oni su onda jeli i pili kao što i mi danas jedemo. Njihovi ukusi su bili nešto drugačiji u odnosu na naše. Oni su slikali drugačije, kao što mi danas drugačije slikamo. Ali su imali sve to. Oni su se igrali, kao što ćete vidjeti, na različite načine. Kao što se vi igrate drugačije od njih, pa i od nas starijih. I zato je ta interdisciplinarnost i ono o čemu se strašno govori da je veliki problem, nije problem. Ako postoji volja nas profesora i vas učenika i roditelja koji će nam pomoći u svemu tome. Hvala lijepa.